Ove godine povećale su se cijene šećera, kave, cigareta i ostalih potrepština, što je utjecalo na svakodnevnicu građana. Vidite da su troškovi života već počeli naglo da rastu od nove godine, ovo u 2017. godini, a penzije i mirovine ne kreću se nigdje, one su ostali na istom nivou. Pitanje još hoće li biti umanjenja penzija ili neće, hoće li se koeficijent smanjivati ili se neće smanjiti. Najniža mirovina u BiH iznosi oko 320 konvertibilnih maraka, a prosječna plaća oko 830. Svako poskupljenje, bez obzira o čemu se radilo, utiče puno na penzionere, na njihov život i na njihovo zdravlje. Oni se ne mogu liječiti, ne mogu kupovati adekvatno da jedu, da imaju kvalitetnu hranu, ona im mora da prežive sa pola marke što se tiče onaj svakog dana da bi mogli preživjeti. To može da kupi pola hljeba, nekad može da izdvoji za liter mlijeka i da to pomalo tako da jedu. Osim prehrambenih proizvoda, ono za što se dodatno treba izdvojiti su mjesečni računi. Zbog niskih temperatura povećana je potrošnja električne energije. Sad mi je došlo 250 maraka struje za decembar, a ne mora koliko će sad još doći. A moramo se ogrijati, jel de? Hvala Bogu pa ima, a plat će neko, jel de? Inače u siječnju dolaze onaj veći račun nego opće. Eto, sad ćeš moraš platiti, kaj već tako. Ali šta ćeš, moraš se grijati. Hladna je zima, struja je glavno grijanje većini nas, tako da. Tijesto, u tijesto. Živiš. Živjeti se mora, a imajući na umu da prosječna potrošačka košarica iznosi preko 1800 konvertibilnih maraka, svako poskupljenje je osjetno. Građani nevoljko iščekuju siječanjske račune.